Dan rijetkih bolesti. U Republici Srpskoj ne postoje adekvatni epidemiološki podaci, ali se procjenjuje da 6-8% stanovnika ima simptome neke od rijetkih bolesti. Pacijenti oboljeli od rijetkih bolesti susreću se sa brojnim medicinskim, socijalnim i psihološkim problemima, kao i sa poteškoćama u traženju adekvatne terapije za liječenje. Sa rijetkom bolešću koja se javlja jednom na 100.000 rođene djece, godinama se bore sestre Gojić iz Doboja. Do treće godine života Katarina i Anđela bile su zdrave djevojčice, a onda, kao grom iz vedra neba, oboljele su od okrutne bolesti. Sanfilipo tipa jedan je od najprogresivnijih oblika mukopolisaharidoze, rijetka, progresivna i fatalna bolest. 7-8 godina mi se lavovski borimo da one budu dobro. Zahvaljujući našu upornošću, one su trenutno sad u tom stanju stabilno, kako bi mi rekli, za ovakvu vrstu bolesti dosta su stabilne. Djeca oboljela od mukopolisaharidoze postaju hiperaktivna, bez potrebe za snom, bore se sa epileptičnim napadima i gube sposobnost govora, hodanja, gutanja. Za lijekove i hranu bez glutena sestrama mjesečno treba više od 2000 maraka. Ljekari preporučuju ugradnju sonde kako bi mogle da koriste enteralnu hranu, što je, kako bolest odmiče, neminovno. Nema u našoj zemlji ni enteralna hrana, niti postoji doktor koji bi to mogao odraditi. Znači, jako je rizično živjeti sa takvom prevencijom u našoj zemlji bez podrške i svakodnevnog nadzora doktora. Spisak problema s kojima se roditelji nose mnogo je duži. Na putu kojim hrabro koračaju, ni na tren ne smiju zastati. Oni nemaju godišnji odmor i ne smiju biti bolesni. Njihov život je nezamisliva borba. U Republici Srpskoj od mukopolisaharidoze oboljelo je troje djece. Organizovani su u udruženje kojem se prije godinu i po pridružila i porodica dječaka koji je bolovao od iste bolesti, ali je nažalost prije mjesec dana izgubio bitku za život.